3 su godine od otvorenja nove zgrade Zagrebačke hitne pomoći. U zdanju vrijednom 160 milijuna kuna primaju se svi hitni pozivi, šalju ekipe na teren, ali i primaju pacijenti na obradu. Kako funkcionira sustav, pitamo ravnateljicu Slobodanku Keleovu koja je danas ovdje s nama. Dobar vam dan. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Evo, prije nego što krenemo u razgovor, predlažem da prvo pogledamo uvodni prilog. Ovdje sve počinje. Dežurni liječnici primaju pozive i to oko 500 dnevno. Određuju stupanj hitnosti i šalju ekipu na teren. Dnevno je zaduženo 13 ekipa, a noću 9. To je torba koju ja nosim. Tu se nalaze ampulari, lijekovi, oprema, tlakomjer, ono što meni treba pri pregledu pacijenta. Zatim imamo ambu kofer, to je ovo. To je kofer za zbrinjavanje dišnog puta kod odraslih. Isti takav imamo i za djecu, tu stoji gore, to je baby kofer. Zatim, standardno nosimo uvijek sa sobom defibrilator. Osim na terenu, pacijenti se mogu primiti i u samoj Heinzlovoj. No nakon pružanja primarne pomoći, većina se šalje dalje, u druge bolnice. Nekad uz ove pretrage koje mi možemo napraviti, potreban je i specijalistički nalaz i mišljenje. Tako da sve ono što mi ne možemo do kraja zbrinuti, ako je pacijentu potrebna još detaljnija obrada, mora se uputiti dalje. Bez obzira na to o kojem je stupnju hitnosti riječ, lakšem ili najtežem, u transportu pacijenta liječnik ili medicinski tehničar moraju uz njega sjediti. Dužnost i obaveza, dok je bolesnik u sanitetskom vozilu, dužnost je tehničaru da bude uz bolesnika. Nikakav izuzetak nema, nikakvo obrazloženje nema. S obzirom na sve rečeno, ostaje nerazjašnjeno mnogo važnih pitanja. Zašto tehničar nije sjedio pokraj male Mije koja je prije nekoliko dana umrla zbog gušenja? Zašto je primljena u Heinzlovu, a ne primjerice odmah na Rebro? Zašto je prebacivana iz bolnice u bolnicu, te na kraju sve završilo tragično? Gradski ministar zdravstva Zvonimir Šostar smatra da svi trebaju snositi dio zapovjedne odgovornosti. Ako je cijena nečiji život, i to je neoprostivo. Dakle, ako je neko pogriješio, naravno da će odgovarati. Ali nemojmo unaprijed proglašavati nekoga krivim. Pričekajmo, nek svi odrade svoj posao. 3 ljudi iz hitne u Heinzlovoj, tehničar i 2 liječnika dobili su redovni postupak otkaza ugovora o radu pisanim upozorenjem, što zapravo znači da su dobili upozorenje, a ne otkaz. Policijska istraga traje. Doktorice Keleova, je li po vašem mišljenju sustav hitne službe funkcionira kako treba, pogotovo sad u ovom slučaju tragične smrti? Sustav hitne pomoći postoji, odnosno hitne službe, morate razlikovati da postoji vanbolnički i bolnički sustav hitne službe. Vanbolničke hitne pomoći rade u vrlo teškim i specifičnim uvjetima i vi na terenu, što znači van bolnice, sama riječ govori, nemate specijalistiku niti imate specijalistu. Sve bolnički sustavi, odnosno bolnički hitni prijemi imaju specijaliste raznih područja. Tako da je to organizaciono su 2 različite stvari. Gdje je zakazalo u ovom slučaju? Evo, medicinski tehničar nije primjerice uopće sjedio uz pacijenta. Pa na moj upit zašto nije sjedio uz pacijenta je odgovor da je u principu dijete agitirano, nemirno kad je vidjelo uniformu, odnosno bilo je još više plačljivo i zbog toga se on pomaknuo da dijete bude malo smirenije. Ja moram reći da ovom prigodom bi prvo izrazila duboku iskrenu sućut obitelji Antunović zbog ovog nemilog i tragičnog događaja koji sigurno svi jako teško proživljavamo, jer mi medicinari hoćemo spasiti život i ne mirimo se tako lako kad tijek ovako završi. Odlučili ste ipak kazniti svojih 3 zaposlenika. Zašto im niste dali direktan otkaz? Ja vam moram naglasiti opomena ili upozorenje 3 djelatnika je zbog samo proceduralnih naših organizacionih propusta koji su učinili. Ovom prilikom još jedanput moram naglasiti da je dijete predano u kliničku bolnicu kod specijaliste otorinca pri svijesti, plačljivo i stabilno. Što znači da je dijete predano otorinolaringologu. U ovom trenutku ne bi špekulirala, vjerujem da će institucije sigurno naći gdje je
krenulo neželjenim tijekom. Ja sam ovim primjerom htjela pokazati i dalje našu samokritičnost. Kada uvidimo nekakav propust proceduralni, mi to odmah sami sebi na taj način pokažemo da više nam se to ne ponovi, ali ne i medicinski. Smatrate li da i vi trebate snositi dio odgovornosti? Ne, niti ja, niti moje liječnici. I evo za kraj, možete onda reći, ako imate podatke, koliko dnevnoj bazi spasite ljudskih života? Ja mogu samo reći podatke za prošlu godinu. Zagrebačka hitna pomoć, za razliku od mnogih hitnih pomoći, za razliku od toga što grad Zagreb ima preko milion stanovnika, kada gledate i ovu dnevnu migraciju i sve ostalo, svake godine pruži medicinsku skrb hitnu preko 80.000 puta. Zaista je to impozantan broj i moram reći da ne govorimo svaki dan o onim lijepim riječima i ovom prilikom zahvaljujem se familiji iz Petruševca koja je nam poslala zahvalu za svog sinčića kojeg smo evo uspjeli spasiti. Doktorice Kileova, hvala vam lijepa na gostovanju u našoj emisiji. Hvala vama.